posso. Io faccio un errore. Pozdravljamo gospodina Davora Božinovića, potpredsjednika vlade i ministra unutarnjih poslova, gospodina Nikolu Milinu, glavnog ravnatelja policije. Za uništavanje oduzetih droga, uništiti tehnikom suspaljivanja, kontinuiranim ručnim ubacivanjem omota kroz jedan revizijski otvor, s dvostrukom zaklopkom na ulazu u rotacijsku peć klinkera i to na temperaturi od 900 stupnjeva Celzijusa. Ovog ravnatelja doktora Capaka. Posebice bih htio pozdraviti potpredsjednika vlade, ministra unutarnjih poslova, ali isto tako što je nama najvažnije, predsjednika vladinog povjerenstva za droge, doktora znanosti Davora Božinovića. Znači, njegova uloga je prvenstveno u otkrivanju počinitelja, krijumčarskih lanaca, organiziranih kriminalnih skupina, zapljenama droge, te prikupljaju svih relevantnih dokaza koji dolaze na kraju procesa. Ovo danas je završetak cijelog tog procesa. Ovom pogonu tvornice Nexe spaljivanje zapljenjene droge. Kao što ste čuli, radi se danas više od 2 tone različite vrste droga, što zapravo svjedoči o 2 stvari, o tome da je tržište se, pogotovo nakon krize COVID-19, očito oporavilo. Nažalost je taj dio tržišta oporavio. A s druge strane da policija zajedno sa drugim institucijama, prije svega sa carinskom upravom, radi jedan ozbiljan posao i slažem se sa ovim što je prije rečeno. Tržište je teško s obzirom da se radi o brojnim dionicima, o brojnim skupinama organiziranog kriminala. O tome vas izvješćujemo redovito. Svjedoci ste vrlo velikih uspjeha hrvatske policije u razbijanju tih skupina.